Doći u Ljubuški uvijek mi je bilo neko posebno stanje još od mog najranijeg djetinjstva, kada se baš nije moglo uvijek do mora, naravno zbog financijske situacije, kada su mnoga moja ljetna kupanja i ljetovanja završavala upravo ovdje na Kravicama. Još tada, iako mala i mlada, vidjela sam svo bogatstvo prirode ovog kraja, prekrasna rijeka, lijepo plodno polje, majovaj krš mi se ljepši i romantičniji doimao, a sunca u izobilju. Da, mada tada curica, djevojčurak, koja su sigurno automobili bili zadnje što je zapažala, eto i takva nisam mogla ne zamijetiti, a dolazili smo s očevom derutnom ladom, da ovdje sva i skoro sva auta, osim što su velika, imaju isti znak na haubi, istu zvijezdu. Naravno, nije to bila zvijezda petokraka, simbol komunizma. Ljubuška zvijezda bila je trokraka, a otac mi je pojasnio, Mercedes, to je sine Mercedes. Ovdje su vrijedni ljudi, rade i kod kuće, a svaka kuća ima ponekog i u Njemačkoj. Njemačka je bogata zemlja, tamo žive vrijedni ljudi, baš kao i ovdje, a kada ti je Švabu uzor, onda ne vjeruješ ni u što nego u Mercedes. Nije ova moja priča reklama za Mercedes-Benz, mada sam sigurna da bi im je bilo drago čuti. A još sigurnija da bi ovi ovdje ljudi znali proizvoditi i Mercedes, ili ako ništa, koji dio za njega. Eto tako sam ranih 70. godina spoznala da ovdje rađa najljepše voće i povrće, da se mogu i dvije ljetine obaviti, da nije samo lijepo, nego se može i kvalitetno živjeti. Imala sam prigodu osobno upoznati mnoge ljubušake i ljubušanke. Moram priznati, fasciniralo me njihovo, odnosno vaše obrazovanje, koje ste ga stjecali svugdje, a najviše doma, ovdje i u Zagrebu. Fascinantna je ljubav prema rodnom kraju, ali moram reći ono, ali, jer me zbunjuje gdje i zašto zaosta razvoj ljubuškog. Ne mogu se oteti dojmu da u vrijeme kada je onaj sustav sustavno zapostavljao i maltretirao zapadnu Hercegovinu, kada jedino što je bilo dostupno i dopušteno, bilo je otići raditi u Njemačku i otići studirati u Zagreb, zar je moguće da je to vrijeme više dobra donosilo ljubuškom? Gospodo draga, da se ovaj govor ne bi pretvorio u provokaciju vas ovdašnjih, kako sam već rekla, vrijednih i školovanih ljudi, reći ću da znam i razlog i odgovor na ovo vaše i naše danas, a lošije je, morate se složiti, da je lošije nego ikada. Neupitno je da ste bili prvi ili među prvima koji su krenuli u rušenje lošeg i neopravdanog sustava, u rušenje nametnute nam države. Neupitno je da ste bili među prvima i najbrojenijima u Domovinskom ratu, ali je jednako tako, gospodo draga, neupitno da naviku svojih roditelja niste znali ili htjeli promijeniti. I dalje se ovdje šuti da ne bi pogrešna ili ti viška riječ rekla, da ne bi izazvalo revolt ili gnjev kod njih. I dalje se ovdje šuti i radi, rekla bi šuti se jednako, a radi sve manje. A zašto? Pa i Ljubuški je... I u Ljubuški je stigla ta pošast od kriminalne privatizacije, pa sve što je bilo naše, sada je nečije, odnosno njihovo, i to za neke takozvane certifikate, ili po modelu firma za manjku, ili što je najgore, ti kapaciteti ili zjape prazni, ili u njima radi minoran broj najčešće neprijavljenih i neosiguranih ljudi. Naravno da vi ovdje znate mnogo bolje od mene kako vam je, ali nesuvislo mi je da vi koji ste ovdje u Hercegovini branili ne samo svoju rodnu grudu, nego branili i cijeli jug Hrvatske, da vi koji ste dali najbolje sinove za samostalnu i neovisnu Hrvatsku,
da vi danas imate tako tvrdu, debelu i gospodarski neprelaznu granicu, da ta granica spriječava da kao nekada, kao oduvijek, plodovi ove zemlje, vašeg grada, stignu do pijaca Dalmacije, Zagreba, Hrvatske, da njima i njih prehrane, a vas i vašu obitelj odhrane. Koje li ironije? Neznanci, stranci, stranci koji hoda češće u Međugorje, kada dođu, kada vide autoput kroz Ljubuški autoput kojim se sada bez prekida dolazi iz Zagreba, Beča, Minhena, nemaju što nego misliti, ovo je Europa, ovo je Europska unija. E, gospodo draga, da, jeste po ljudima, prirodnim potencijalima i ljepotama, pa i po povezanosti autoputem, jeste Europska unija. Ali opet, i opet ono, ali nije. Nije zbog njih, njih koji danas i dalje vladaju ovim krajevima. Zbog njih za koje, moram to reći, iz straha i dalje glasujete. A njima je Europa baš kao i njihovim očevima bastion zla i kapitalizma u kojem nema siromašnih. A to im ne treba, u tome se ne snalaze. Jer kakvo je društvo gdje se svi ne boje načelnika općine, načelnika urbanizma i komandira milicije. Eto, gospodo, prijatelji, tu leži razlog što vam je danas ovako, što je granica na crvenom grmu i bijevči deblja nego ikada, što je bolje da paprika, paradajz i kupus strunu nego da završe na pijacama Makarske, Splita, Zagreba pa i dalje. Sada će pametni reći, pa imate svoju državu. Da, imamo, ali ovo je, gospodo, država tri naroda. Naglo nacionalno osviještenih komunista, sinova jugonostalgičara koji valjda jedino shvatiše ili su ipak silom prilika prihvatili da nema više one njihove Jugoslavije. Bolje rečeno, prihvatiše, a ne shvatiše. Pa sada uporno guraju kopirati Jugoslaviju u ovoj našoj Bosni i Hercegovini. Ni po čemu sličnoj bivšoj državi, osim po političkim kadrovima, jer sin mora na oca ličiti. I činjenicom da ovdje živi više naroda i nacija. Poštovani prijatelji, građani, birači, šire nam zabludu o tri entiteta, šire nam zabludu o hrvatskom nacionalnom entitetu koji ima gospodarske, etničke, kulturološke, nacionalne osobnosti koje jamče opstojnost i blagostanje. I ja vjerujem da se dio Bosne i Hercegovine može formirati u formu takvog hrvatskog entiteta. Samo bi ga ja nazvala nacionalnim getom, jer kako nazvati političku tvorevinu jednog naroda koji je već granicom, ma koliko neprirodna bila, odvojen od svog naroda u državi Hrvatskoj i sada ga treba granicom odvojiti i od onih naroda sa kojima mi to htjeli ili ne, moramo zajedno živjeti. Kako i što zamišlja u toj podjeli na Hrvate, Srbe i Bošnjake, teritorijalnoj podjeli, što onda, pitam vas, sa Posavinom, sa Žepčem, Husinom, što sa Srednjom Bosnom, ma gospodo, u konačnici, što sa Mostarom? Tisuću puta, kako, reći ću vam, neizvodljivo. Jer tko to u hrvatskom narodu ima mandat da te Hrvate iz tih krajeva ostavi nekom drugom? Da budu manjina manjine ili da ih za par desetljeća ne bude nikako?